Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Vlada Republike Hrvatske početkom ove godine donijela je odluku kako će Osijek biti prvi hrvatski grad u kojem će se u testiranja, potom i korištenje pustiti nova 5G mreža. U konkurenciji su bili još i Rijeka, Karlovac i Bjelovar, no brzo rastući IT sektor istoka Hrvatske donio je prevagu. Iako je projekt 5G grada značajno usporila pandemija koronavirusa, 9 baznih stanica već je postavljeno na 8 lokacija u gradu Osijeku, a prva testiranja pokazala su kako je elektromagnetsko zračenje znatno manje od najvišeg dopuštenog u Republici Hrvatskoj. Grad Osijek ubrzo će organizirati okrugle stolove na koje će biti pozvani stručnjaci u tom području, ali i zainteresirana javnost. Ubrzo nakon toga 5G bi trebao postati dostupan poslovnim subjektima, a potom i privatnim korisnicima s mobitelima koji podržavaju 5G mrežu. U usporedbi s 4G mrežom, 5G mreža omogućava 100 puta brži prijenos znatno veće količine podataka uz 250 puta veći kapacitet mreže. U Mazda parku u Vukovaru postavljena je obnovljena skulptura Otac i sin, djelo autora Zvonimira Orčića i Josipa Cvrtile, uspomene na zapovjednika sajmišta pukovnika Petra Kačića i njegovog sina bojnika Igora Kačića. Postavljanju spomenika Otac i sin nazočila je i Irena Kačić, supruga Petra Kačića i majka Igora Kačića, najmlađe žrtve pogubljene na Ovčari. Spomenik je prvotno bio izrađen od umjetnog kamena, ali je s vremenom dotrajao i počeo pucati, a kako bi ga trajno sačuvali, u gradu Vukovaru su odlučili spomenik izliti u bronci. Zahtjevan proces lijevanja trajao je 3 mjeseca, a cijeli je projekt u konačnici koštao 222.500 kuna. Uz nešto skromniji program, no prethodnih godina, naravno zbog pandemije koronavirusa, u Osijeku će se ovoga tjedna održati 5. po redu tjedan filantropije u organizaciji Zaklada Slagalica i Srce grada Osijeka, te pod pokroviteljstvom grada Osijeka. Ovogodišnji tjedan filantropije obilježit će po jedna šetnja i vožnja tramvajom, u sklopu kojih ćete se u utorak, odnosno srijedu od 17 sati, uz stručnog turističkog vodiča Tina Kovačevića, moći upoznati s filantropskom prošlosti Osijeka. Dvosatna filantropska šetnja u utorak 22. rujna započinje u 17 sati na Trgu Svetog Trojstva, a vožnja nazvana Treskom kroz filantropiju na programu je dan kasnije, u srijedu 23. rujna. Treska s putnicima na dvosatnu vožnju gradom kreće također u 17 sati s glavnog Osječkog trga. Osijek je grad koji se može ponositi svojom multietničnošću i multikulturalnošću i bogatom ostavštinom. Potvrđuje to i knjiga Zorana Miškovića Srpska kulturna, sportska i zanatlijska društva u Osijeku, koja prikazuje povijest djelovanja jedne od najaktivnijih manjinskih zajednica u gradu na Dravi. Ovo djelo posvećeno je 170. obljetnici od osnutka Srpskog pjevačkog društva Gusle, jednog od najstarijih pjevačkih društava na području istočne Slavonije, ali i u ukupnome srpskom pjevačkom stvaralaštvu. Zamjenik osječkog gradonačelnika Boris Piližota istaknuo je ovom prigodom projekte kojima grad nastoji zaštititi povijesnu baštinu srpske nacionalne manjine, te istaknuo da je grad Osijek spreman podržati sve projekte usmjerene na dobrobit, razvoj i unapređenje grada i svih njegovih građana. Drugu uzastopnu prvenstvenu pobjedu pod vodstvom trenera Nenada Bijelice ostvarili su nogometaši Osijeka u 5. kolu prve HNL na gostovanju kod Varaždina. Bijeloplavi su zasluženo slavili rezultatom 1-0 zahvaljujući pogotku Mihajla Žapera nakon ubača iz kuta u 15. minuti utakmice. Osječani su odlično otvorili susret, nametnuli se trkom i borbenošću, što je rezultiralo serijom izglednih prilika koje nisu iskorištene. I u nastavku susreta bijeloplavi su imali više od igre i prilika, ali se rezultat nije mijenjao. Osijek je ovom pobjedom napredovao s 8. na 4. mjesto na tablici s osvojenih 7 bodova, koliko imaju trećoplasirani splitski Hajduk uz utakmicu manje te petoplasirani Varaždin. U nastavku prvenstva bijeloplavi u subotu 26. rujna dočekuju dosadne poraženu Goricu, koja je uz Dinamo na vrhu prvoligaškog poretka s 13 osvojenih bodova. U utorak u kopnenim predjelima zemlje prije podne djelomice, na krajnjem istoku i pretežno sunčano, a popodne prema kraju dana i tu mjestimice kiša. Ponajprije u središnjoj Hrvatskoj, dok na istoku oborine mogu posve izostati. U kopnenoj Hrvatskoj puhat će slab, u gori umjereni jugoistočni i južni vjetar. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 9 do 15, a najviše dnevnim većinom između 22 i 30 Celzijevih.
Pratili ste vijesti Osječke televizije, slijedi TV Replika, pozdrav do Dnevnika u 18.